Mogu. Može. Hvala lijepo, čovjek. Možemo? Samo izjavati. Tako, samo izjavati. Evo, sve vas lijepo pozdravljam. Nadam se da će što veći broj Zagrepčanki i Zagrepčana danas izaći na izbore i glasovati i na takav način utjecati na smjer budućeg razvoja našeg grada, ali i dati snažniji legitimitet njihovim predstavnicima na svim razinama gradske vlasti. Hvala lijepo. Evo, koja su vaše očekivanja? Očekujem ulazak u drugi krug. Kako je bilo na biralištima, protiče li sve u redu? Sve protiče u najbolje mogućem redu, mogli ste se i sami uvjeriti, svi se pridržavaju mjera, nose se maske, drži se potreban razmak, tako da i očekujem i da tijekom dana sve ostane u najboljem mogućem redu, kao što je to i sad. Imali ste vlastitu kemijsku? Da, kuponio sam vlastitu kemijsku, mogli ste i vidjeti, a tu je. Okrenut ću s ove strane da ne bilo kršenje izborne šutnje. Hvala vam. Hvala.